HDZ proziva ministra Branka Grčića jer nije iz europskih fondova nabavio novac za izgradnju središnjeg državnog arhiva u Kerestincu. Tvrde kako je arhivske građe sve više, a uvjeta za čuvanje sve manje. Sumnjaju u ideju da se za arhiviranje angažiraju privatne tvrtke koje na tome dobro zarađuju. Zabrinjavajuće je ono... Prema riječima i izjavama koje smo mogli pročitati i zapaziti, radi se o privatnim tvrtkama koje su na određen način povezani ili za njih lobira i brat predsjednika vlade gospodina Milanovića.